Poštovani gledatelji, 18. sat i pratite središnje vijesti za Iran televizije. Evo što smo izdvojili za vas. Vodimo vas na doček zlatnih vaterpolista. Davor Bernardić o mogućem okupljanju ljevice, ali i kritikama na račun gradonačelnika. Upitali smo građane što misle o nadolazećim parlamentarnim izborima. Zlatni vaterpolisti vratili su se u Hrvatsku. Iako je primjerice nakon istog uspjeha svjetskog zlata u Budimpešti 2017. godine doček održan na Središnjem trgu, ovoga puta sve je prošlo skromnije u Zagrebačkoj zračnoj luci. Donosimo reakcije barakuda i navijača. Najvjerniji navijači dočekali su u zračnoj luci naše zlatne vaterpoliste koji su umorni, ali i ponosni na dva velika uspjeha. Europsko srebro i svjetsko zlato u svega 45 dana. Kakav će biti osjećaj? Presretan sam, pun ponosa, sreće, zadovoljstva, radosti. Prvak svijeta ponovno i ono sad me pitaju nešto već za olimpijske igre i tako, ajmo se prvo malo odmoriti, ajmo se malo zaista uživati u ovom veličanstvenom velikom rezultatu za hrvatski vaterpolo i hrvatski sport općenito. Do trećeg svjetskog zlata doveli su nas peterci, a Mate Anić obranio je udarac kasnije proglašenom MVP-u prvenstva Francesco Di Fulviju. Komunikacija mora biti u tom trenutku po meni, ne smije biti napeta, mora biti negdje opuštena, dati i ja Mati da mu vjerujem, on meni da to može napraviti svim suigračima. Ajde, da, možeš to odraditi, možeš, mogu. Odradio je dečko to na vrhunski način, ali gledao sam ga na trenizima ova dva mjeseca, stvarno brani penale fenomenalno. Tako da smo dobili jednog golmana koji ima takav instinkt, onaj penal koji je obranio Di Fulvio je nešto što je nevjerovatno, to nije slučajno. A Jerko Marinić-Kragić opisao je kako je izgledao kraj finala, otkako je Rino Burić zabio za 11-11 i odveo nas u peterce. Burić je gol prvo mene spasio, jer sada promašio šut prije toga, tako da bi ja sam mu toliko zahvalan što nisam ja taj koji promašio zadnji šut. I onda idu ti penali, ne znam, ja samo znam da sam glasno molio Boga i rekao samo još samo što ovo, neću više ovo, neću više ono, molim te pomozi učini. Da Rino mi se i dalje ruga, smije se, da staje kraj mene tu. A neću reći... Čekaj, ste se odrekli? A puno toga neću sad govoriti, to je za ovaj, kad budem pričao sa njim, kao se kaže. Tako da Rino neće priznati, ali joj mene držati za ruku, nije ni njemu baš bilo sve jedno. Tako da ne znam što bih ja rekao, vjerovali smo da možemo. Dobili smo na penale već prije toga Španjolsku na europskom prvenstvu i Francuzu u polufinalu. Imamo dva vrhunska vratara, pet vrhunskih šutera, tako da vjerovali smo da možemo i na kraju smo ih pobjedili. Veliku ulogu u mnogim pobjedama imao i naš prvi golman Marko Bijač. Veliki, veliki ponos. Zaista polako postajemo svjesni o veličine ovog rezultata koji smo ostvarili i možemo svi skupa biti ponosni na, rekao bi, turnir u Dubrovniku i u Zagrebu, a također i naravno na ovo veliko zlato koje smo osvojili u Dohi. Ponosni su bili i navijači koji su došli pozdraviti zlatne barakude. Neki od njih poručili su kako su vaterpolisti zaslužili i veći doček. Primjerice kao što je 2017. godine bilo na trgu Bana Jelačića, također nakon svjetskog zlata. Nema nikoga, šta se ovo dešava? Mi ćemo plačemo tu. Mislite li da su zaslužili neki veći doček na trgu ili nešto? Na trgu je trebao biti doček da dođu ljudi da gledaju. Pa to je što sam još volio, to je stvarno super. Jeste li izgubili sve živce gledajući utakmicu jučer? Joj, čuteš, malo sam, jesam, da. Bilo je strašno. I protiv Francuza i protiv Italijana. Ja se divim, a najviše treneru Ivici Tucku, kako čovjek unese se u igru i bodri i nema predaje, što se kaže. Ja sam se čak i kladio na naše i nešto sam i zaradio. Sam vjerovao. Koliko je bilo stresno gledati onaj finale jučer? Vjerovao sam. Meni nije tako bilo stresno. Prije neke utakmice jesu, ali jučer sam 100% vjerovao. Ma mislim, uopće ne treba sumnjati naše dečke. To će biti olimpijsko zlato. Jučer me skoro dva puta infarkt pogodio. Prvo kad je Bijač išao zadnjih ovih sekunda u napad. A drugi put kad je Tucak sa stentom skočio u vodu. Ja sam mislio da ću umrijeti od straha da mu se nešto ne desi. A naš izbornik još je jednom kazao kako je olimpijsko zlato s hrvatskom reprezentacijom njegov san, reprezentacijom u kojoj prevladava zajedništvo.
Mi možete imati 15 najboljih igrača na svijetu, ali oni ako ne funkcioniraju kao tim, od njih nema ništa. To je kolektivni sport i to je jedno zajedništvo, jedna kemija koja mora postojati kao u bilo čemu u životu, u jednom radu. Druga stvar su individualni sportovi gdje ti ovisiš samo sebi da li ćeš pogoditi forehand, backhand ili sad ne ulazim u druge sportove. Ovdje ovisiš da li ti je suigrač pokrio, nije, da li je krivu loptu dodao. E sad, napraviti tu jednu kemiju je naravno zadatak svih nas koji vodimo računa o tome. Pred našim zlatnim vaterpolistima nekoliko je dana odmora, zatim se nastavlja klupska sezona, a vrhunac ove godine bit će olimpijske igre u Parizu. Još jednom čestitke barakudama, a sada malo politike. Prvi čovjek zagrebačkih socijaldemokrata Davor Bernardić održao je konferenciju za medije na kojoj se dotaknuo nekoliko tema. Podijelio je svoje razmišljanje o okupljanju ljevice za nadolazeće parlamentarne izbore, a ponovno se osvrnuo i na pitanje zagrebačkih otpadnih voda. Jučerašnji prosvjed na Gornjem gradu za Davora Bernardića samo je potvrdio činjenicu da bez okupljanja nema niti promjena u našoj zemlji. I ono na što ja apeliram i mi socijaldemokrati cijelo vrijeme pozivamo, mi pozivamo na okupljanje kompletne ljevice u interesu da se makne HDZ s vlasti. Ako se to ne dogodi, piši kući propalo. To je ono što mogu odmah reći. A po njemu bi upravo za građane najbolje bilo da se izbori održe odmah, što prije. Mislim da je ovih dana se i pojavila informacija, bar sam to i danas negdje čuo ili vidio, da zapravo se priča o tome da Plenković zapravo već u srijedu planira raspustiti Sabor i da će se praktički odmah ići na izbore po onoj dobroj staroj Vučićevoj. Kad je opozicija tražila izbore, onda je ovaj rekao evo vam izbori odmah, tako da su mogući svi scenariji. Mogući su čak da ćemo i ovaj tjedan gledati raspuštanje Sabora, što naravno mi iz opozicije i očekujemo, a ono što je najbolje za građane je najbolje da izbori budu čim prije. Evo i kakvim se promjenama nakon njih nada. Hrvatskoj treba jedna izrazito stručna, kompetentna vlada koja je u stanju uhvatiti se u koštac sa svim izazovima koji nas čekaju. Bernardić već neko vrijeme čeka i očitovanje grada oko raskida koncesije na zagrebačkom pročistaču. Ona je, tvrdi čelnik zagrebačkih socijaldemokrata, ostvarena direktnom pogodbom, bez javne nabave u visini od 133 tisuće eura. Ono što je sad sporno, dakle na stranicama grada Zagreba se pojavila informacija i odluka od gradonačelnika da je 11.1. taj ugovor sklopljen, a u isto vrijeme ono što smo našli u sustavu i transparentnost je da je odvjetničkom društvu plaćeno 33 tisuće eura za račun od 23.11. prošle godine. To znači da su oni te usluge savjetovanja naručili prije i platili su tom odvjetničkom društvu nešto prije, još po računu od prije 2 mjeseca, a s druge strane su najavili da će tek sklopiti s njima ugovor. Stoga se Bernardić pita. Znači li to zapravo da će s istim odvjetničkim društvom za isto mišljenje, za isti posao, za raskid ugovora o pročistaču, 2 puta sklopiti isti sporazum i 2 puta ih platiti. To je u domeni kaznenog djela. Ne stišavaju se reakcije na jučerašnji prosvjed oporbe koji je na ulice Gornjeg grada izveo više tisuća ljudi. Njegovi su organizatori prezadovoljni, tvrdeći kako je na ulice izašlo 10.000 ljudi željnih promjena, prvenstveno odlaska HDZ-a s vlasti. Premijera, čini se, prosvjed nije previše zabrinuo, a mi smo provjerili kako nas sve gledaju Zagrepčani. Smatrate li da oni mogu preuzeti vlast? Pa ja mislim da da, samo trebalo se više udružiti. Ne samo lijeva stranka, ali i ova kad su malo desno, kao Most i kako se zove, oni se bi isto trebali. Ali ovo kaj ovi rade sad, HDZ, to je katastrofa. Je li nam oporba previše razjedinjena? Pa dosta. Znate, bil bi problem oni da i osvoje izbore, teško bi naši ko bi bio vođa, ko bi, ne znam, ko bi upravljao državom, razjedinjeni su. Mislite li da oporba ima snage preuzeti vlast? 40-60. 40% imaju, moje mišljenje, a 60% nemaju. Je li oporba po vama prerazjedinjena?
previše su širom. Vidite li nekog njihovog čelnika kao oponenta Plenkoviću? Nema. Nemaju dosta jakog čovjeka. Mislite li da će, s obzirom velik broj ljudi na sinoćem prosvjedu, odaziv na predstojećim izborima ipak biti malo veći? Pa vjerujem da bude. Što vi očekujete od izbora? Na iskreno velim ništa. A vidite da su razjedinjeni. Nisu bili svi u kompletni. Ako ideš kompletno, onda je to druga stvar, ali inače ovako, a jedni idu, jedni su posebno razdvojeni su, znate. I onda nemaš manje, imaš uspjeha. Vidite li u oporbenim redovima nekog pravog oponenta Andreju Plenkoviću? Ne znam, jer oni su svi su skupa, znate. Oni su ujedinjeni. To je 77, ne znam. Ima li oporba dovoljno jakog čovjeka kao novog lidera? Teško. Teško da bi imala onako jednog pravog lidera. A ona Benčićka je energična i ja mislim Vidović bi mogao imati šanse. On je ovak dosta iskusan političar, talentiran, miran, dosta ovako daje dobre stavove. Velik broj ljudi jučer je izašao na ulice. Smatrate li da će to doprinijeti većoj izlaznosti na predstojećim izborima? Pa ja se nadam da će bar koliko toliko utjecati, da će napraviti izazov kod ovih pasivnih birača. Ja sam uvijek aktivan, iziđem pa šta bude. Mislite li da oporba ima snage preuzeti vlast? Nemojte me nasmijavati. Prosite ovoga, pitanje je zgodno, simpatično, ali samo to. Nisu dovoljno ujedinjeni, nemaju lidera? Nemaju. Kada vam nemaju pojma uopće kaj treba napraviti. Nemojte me nasmijavati. Moram tako reći. Nemam riječi za to. Po vama Andrej Plenković nema oponenta u oporbenim redovima? Nema kaj god. Kako komentirate činjenicu da je gradonačelnik prosvjedovao u srcu grada kojeg vodi? Čujte, dovoljno je reći samo Tomašević. Evo, to vam je to odgovor. Paviću. Lidera, pa nemojte reći da je Benčićka nekakav lider. To, stvarno ne. Od starijih još možda Davorko Vidović kak tak, ali inače Grbin, kaj god. Nažalost, mislim da je to šteta što nemamo pravu oporbu. Da imamo pravu oporbu bi se vladajući drugče ponašali. Kako komentirate činjenicu da je jučer u srcu grada kojeg vodi prosvjedovao i sam gradonačelnik? Joj, nemojte o gradonačelniku baš pitat. Iskreno, imali smo nade, a nade su potonule preduboko. A sada slijedi pregled događaja koji su obilježili tjedan na izmaku. Na Markovu trgu skupilo se danas prema procjenama organizatora oko 10.000 ljudi. S obzirom na broj stranaka koji ga organizira i svu potporu koju su imali, reći će neki, moglo je i više. Ali organizatori su i više nego zadovoljni, osobito Sandra Benčić. Otiđite na birališta kako bi otišli oni jedini koji moraju otići. Koji trebaju otići. Jedini ko treba otići je Andrej Plenković i njegov HDZ. A sad svi zajedno. AP odlazi! AP odlazi! AP odlazi! AP odlazi! AP odlazi! AP odlazi! Na pozornici su se izmjenjivali čelnici stranaka i ujedno tražili odlazak Andreja Plenkovića. Poruke su poslali i Katarina Peović i Krešo Beljak. Andrej Plenković je uspio napraviti ono što nije napravio Cohen Hedervari. Iseliti svakog 6. radno sposobnog stanovnika iz ove zemlje.
Uvoze roblje, zato što im ne trebaju radnici. Trebaju im ljudi koji rade bez radnog vremena, bez plaće. Prvi korak u tim daljnjim aktivnostima bit će prikupljanje potpisa, dakle kreiranje peticije u kojoj ćemo objasniti koji su zahtjevi i šta tražimo za sustav osnovnih i srednjih škola te sustav znanosti i visokog obrazovanja. Peticijom mi šaljemo prema vlasti jednu vrlo važnu poruku, a to je da iza ove priče ne stoje Matija, ne stoji Željko, ne stoje možda još neka imena, nego da tu stoje zapravo tisuće, a ja ću sad prvi puta reći deseci tisuća, onih koji zapravo misle ono što Matija i Željko ovih dana govore. Uz to odmah najavljujem da će ova dva sindikata, s obzirom da još uvijek nismo za stolom, s obzirom da još uvijek nismo tamo gdje nam je mjesto, od početka idućeg tjedna svaki dan biti pred našim resornim ministarstvom. Formati će biti različiti. Međutim, u ponedjeljak ministar može očekivati predstavnike sindikata preporod, u utorak predstavnike sindikata znanosti i visokog obrazovanja, u srijedu ponovno predstavnike ministarstva preporod i to ćemo raditi tako dugo dok ne dođemo za stol, dok ne dođemo tamo gdje nam je mjesto i dok se naši problemi ne počinju rješavati. Ministrica naglašava kako su dva dana nakon potresa angažirali javnu ustanovu Geodetski fakultet kako bi obavili 3D snimanje kulturne baštine. Ministrica ističe da je u interesu da svi ti izvedi potvrde da je u Ministarstvu kulture sve provedeno sukladno zakonom. Ako je netko kriznu situaciju zloupotrebio, odgovarat će, rekla je ministrica kulture i medija Nina Obuljen-Koržinek i nastavila. Mi smo nedvojbeno potvrdili da se radilo više puta i Ministarstvo kulture i medija, i Ministarstvo financija, i Ministarstvo graditeljstva prostornog uređenja i državne imovine. Dakle, kao što sam rekla, sve je plaćeno iz nacionalnih sredstava. U jednom trenutku planirali smo povući ta sredstva. Ta sredstva nisu povučena, nikad nije proveden zahtjev za nadoknadom sredstava, dakle nije nešto plaćeno pa vraćano, nikad nisu angažirana europska sredstva, to se ne nalazi ni u jednom revizijskom izvještaju. Objasnila je zašto su onda europski tužitelji u ministarstvu. Prema onom priopćenju koje sam ja danas vidjela, radi se o istrazi na Geodetskom fakultetu. Koliko sam ja vidjela iz izjava koje su bile u javnosti, tu se radilo o nizu projekata financiranih sredstvima europskih fondova. Dakle, određeni projekti vezano uz znanstvena istraživanja, pa neka druga istraživanja. Ja ponovno iz aspekta prije svega hrvatskih nacionalnih interesa, iz aspekta jednog zdravog nacionalnog suverenističkog promišljanja gdje dijelimo svjetonazor u mnogo čemu sa Mostom iz aspekta odnosa prema obitelji, prema vjeri, prema suverenoj nacionalnoj državi, a kontra globalističkim programima i agendama, pozivam Most da maksimalno i Domovinski pokret, evo ja ću prvi početi od sebe kao predsjednika Domovinskog pokreta, suzbiti svoje taštine, ega, i u interesu politika koje zastupamo, koje evo i sad u Saboru branimo najbolje što znamo, da uđemo u razgovore i oformimo koaliciju koja će biti neizbježan faktor formiranja bilo kakve buduće hrvatske vlade. Penava tu nije stao, nego je i ponovio. Stoga apeliram, molim, zahtijevam da se još jednom razmisli i presječe, da se u konačnici shvati što je interes naroda, što je interes države, a što su puke političke floskule koje služe od danas do sutra, jer ukoliko propustimo šansu, a stvarno imamo veliku šansu na predstojećim izborima, bojim se da će posljedice za Hrvatsku biti dalekosežne.
Predstavnici povjerenstva obišli su zgradu Nacionalne i sveučilišne knjižnice i Hrvatsko vojno učilište dr. Franjo Tuđman. Nakon analize procijenjeno je da ova druga lokacija je bolja za Hrvatski sabor i sam sam obišao taj prostor prošli tjedan i zaista mogu sa zadovoljstvom reći da ćemo tamo moći kvalitetno organizirati rad. Neće svi djelatnici Hrvatskog sabora moći biti u tim prostorima, ali sve ono što je vezano uz plenarnu sjednicu, dakle i glavna dvorana i dvorane za sastanke odbora, prostor za klubove zastupnika, prostori za predsjednike odbora, za predsjednika i potpredsjednike Hrvatskog sabora, za one službe tajništva koje su u funkciji plenarne sjednice, svi će moći biti smješteni u prostor vojnog učilišta, a službe kao što su kadrovska, računovodstvo, financije, sve ono što nije u funkciji plenarne sjednice, ostaće u zgradi u Demetrovoj ulici. Tako da, evo, tu odluku smo donijeli, potpisat ćemo ugovor s Ministarstvom obrane, neće biti, dakle, komercijalnih nikakvih troškova, kao što bismo imali da idemo prema prostorima koji nisu u državnom vlasništvu, uložit će se određena sredstva u obnovu nekih prostora, u prilagodbu nekih prostora koji su nama važni za rad Hrvatskog sabora i očekujem da će sve biti pripremljeno i da će zastupnica i zastupnici budućeg saziva od prvog dana moći ići u prostor koji je, dakle, zgrada Hrvatskog vojnog učilišta dr. Franjo Tuđman. Novi ravnatelj Muzeja za umjetnost i obrt, Sanje Mihelić, je prije nekoliko dana, u petak 9. siječnja, policiji podnio kaznenu prijavu protiv zaposlenice Muzeja za umjetnost i obrt zbog osnovane sumnje u pronevjeru više stotina tisuća eura gradskog proračunskog novca. Ja sam to već x puta govorio, informirao me o tome ravnatelj, ima moju punu podršku, da ova gradska uprava ima nultu stopu tolerancije na bilo kakve nepravilnosti, na bilo kakvu korupciju, tako da je ravnatelj ne samo da je podnio kaznenu prijavu, nego isto tako i postupak otkaza zaposlenici muzeja, to je postupak otkazivanja ugovora o radu za navedenu zaposlenicu. Za početak Vasić je pojasnila zašto je pravilnik o ocjenjivanju gradskih službenika i namještenika nezakonit, te podsjetila da je to utvrdila i Upravna inspekcija Ministarstva pravosuđa. Pravilnik o ocjenjivanju službenika i namještenika donio je gradonačelnik sam bez potvrde, bez skupštine, što po zakonu ne može. Upravna inspekcija je to potvrdila u prosincu prošle godine i dala rok gradonačelniku da to provede kroz skupštinu, on se na to oglušuje. Dodaje kako nije problem samo nezakonitost pravilnika, već i pravila za ocjenjivanje, koja se uglavnom prenose usmenom predajom, vjerojatno kako ne bi bilo pisanog traga. A glavna pravila su... Da on ocjenjivanje donosi onako, parafraziram, kako on to smatra. Njegovi pročelnici i one koje on biro mu zavrijeđuju apsolutno petice, jer oni pokazuju izniman doprinos radu grada Zagreba. Ono što sam čula, da određeni pročelnici su već dobili naputke da svoje zaposlenike, odnosno službenike i namještenike, mogu ocjenjivati s ocjenama čak 1, 2, 3. Dakle, što manja ocjena, to bolje. Zašto? Zato što se time neće ostvarivati njihova stečena prava po kolektivnom ugovoru. Od igle do lokomotive, tako se pojašnjava što se sve može pronaći na kultnom Hreliću. Mi nismo bili u kupovini, no naš Matija Lukman provjerio je što je sve u ponudi.
Pogledajmo i kakve nam vremenske prilike donosi početak novoga tjedna. U Zagrebu umjereno i pretežno oblačno, od sredine dana lokalno može pasti malo kiše. Vjetar uglavnom slab, najniža jutarnja temperatura od 2 do 5, najviša dnevna između 11 i 13 Celzijevih stupnjeva. U cijeloj zemlji promjenjivo oblačno, uglavnom u drugom dijelu dana mjestimice malo kiše, osobito na sjevernom Jadranu te u Gorskom kotaru i Lici. Ujutro na jugu i istoku zemlje sunčanije, a u unutrašnjosti je lokalno moguća magla. Vjetar većinom slab na istoku navečer, umjeren sjeverozapadni, na Jadranu slabo do umjereno jugo poslije podne, najprije na sjevernom dijelu. U okretanju na sjeverozapadni i sjeverni vjetar. Najniža jutarnja temperatura od minus 1 do 4, duž obale i na otocima od 6 do 10. Najviša dnevna većinom između 11 i 16 Celzijevih stupnjeva. Prvi dio dana obilježit će povoljne biometeorološke prilike u većem dijelu zemlje. Nepovoljnije biometeorološke prilike uz postupno na oblačenje očekuju se samo u najzapadnijim krajevima. U drugom dijelu dana atmosferske nestabilnosti zahvatit će i područje Gorskog kotara, Like te srednjega, u noćnim satima južnog Jadrana, te nepovoljno utjecati na raspoloženje, pojačani umor i san meteoropata. Bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Želimo vam ugodan ostatak nedjelje, naravno uz program Z1 televizije. Hvala na pozornosti. Doviđenja.